učitelje naše škole i ove godine su tradicionalno obilježili dane kruha i zahvalnosti za plodove zemlje. Sve bogatstvo ove naše zlatne i prekrasne doline naći će se na jednom mjestu, na trgu Kralja Tomislava. No prije nego krenemo na prodajnu izložbu, idemo pogledati što su to napravile vrijedne ruke naših marljivih učenika i učenica sa svojim nastavnicima i učiteljima. Školskoj knjižnici, riznici prekrasnih ideja i kreativnih radova. Učenica Radojka Volarević i knjižničarka Katica Salacan predstavit će nam glagoljične ogrlice koje su radili u ovoj školskoj knjižnici uz pomoć svoje nastavnice. Glavna tema ovogodišnjeg mjeseca Hrvatske knjige je baština, a glavni motiv je glagoljica. Zato smo s učenicima 7. A razreda odlučili izraditi ogrlice izrađene od kamena i na njima ispisati jedno slovo glagoljice, jer smo shvatili da učenici najbolje uče kada nešto kreativno rade. Budući da se mjesec Hrvatske knjige ove godine podudara sa danima kruha, ove ogrlice od glagoljice smo odlučili prodati. Naš razred je imao zadaću pronaći kamenja. Kada smo ta kamenja donijeli, morali smo ih odnijeti školskom majstoru da bi izbušio rupe kroz koje bi provlačili konop. Na satu hrvatskog jezika smo išli u knjižnicu. Prvi sat smo ta kamenja bojali lakovima. Dok se lak sušio, mi smo učili pisati glagoljična slova. Drugi sat, nakon što se lak osušio, mi smo po tim kamenjima pisali neka od glagoljičnih slova. Upravo se nalazimo pored lavande u našem školskom vrtu. Ova berba lavande je jedna od mnogih berbi, jer je ova lavanda posađena prije 20 godina i dugovječna je, ali je, kao što vidite i sami, jako stara. Ove godine su ovu berbu učenici Eko grupe upotrijebili za prodaju na danima kruha. Što su za prodajnu izložbu pripremili učenici Eko grupe pod vodstvom učiteljice Katice Vladimir. U lipnju brali smo lavandu te sušili preko ljeta, a u rujnu sad je sortiramo. Imamo drugi pomoć. Za što vam kasnije služe ti paketići lavande? Možemo stavljati u ormare kako ne bi moljci dolazili, ili možemo u veće vrećice stavljati pa kao male jastučiće. A je li priprema paketića teška? Pa nije. Dobro. Pomoć je drugi, ajde ključka. Vrećicu uzmite. Dobro, ajde, koja je puna? Znači ovo je ručno rađeno. Ja nije nego izo. Ručno pleteno, da bude sve ekološki, materijali su birani. Pamuk čisti, tako da da se vidi da djeca znaju o čemu se tu radi. Dobro. Jastučić za spavanje. Dobar san. Je to? Da. Pa
to nam je cilj, dobar san. Zdravlje je važno. Dobro, malo si još okrasiti. Evo je... A sada će nam učenica Erika reći ponešto o predmetima koji se nalaze ispred nas. Ove kuhače napravio je moj tata zajedno s našim susjedom. Na prvoj kuhači piše baka najbolje kuha, a na drugoj kuhači piše mama najbolje kuha. Također moj stric je napravio ove magnete svetaca, a imamo puno njih, kao na primjer Sveta Lucija, Sveta Ana, Sveti Ivan, Sveti Josip i Sveti Ante. Ovo je također napravio moj tata, to će nam stajati na stolu kad budemo na trgu prodavali, da stoji kao ukras koji će zvati kupce da kupuju kod nas. Sigurni smo da će svi ovi proizvodi puno pomoći ovom razredu u prodaju. I napokon je stigao taj dan. Dan koji smo svi dugo očekivali. Naši mama i bake bile su vrijedne u pravljenju kolača, a očevi u izraživanju rukotvorina. Učenici i učitelji naše škole trenutno se nalaze na prodajnoj izložbi na trgu Kralja Tomislava. Idemo li vidjeti što nas tamo čeka? Ja sam jako veselina. Idemo! Izložba je i dalje u tijeku, a mi smo još u parku. Sa mnom je predstavnik učenika 7. A razreda, Kristijan Malarić. Kristijane, reci mi što vaš stol čini baš posebno? Naš stol posebno čine baš ove glagoljične ogrlice koje smo izradili povodom mjeseca Hrvatske knjige u kojem je glavni motiv glagoljice. A je li te ogrlice pomažu vašem stolu u prodaji i čine li ga onim među najboljima? Pa čini ga, mnogi ljudi se interesirali za njih zato što je većini osoba glagoljica zanimljiva. Misliš li da će se vaš stol naći među najboljim stolovima baš zbog tih ogrlica i još nekih proizvoda koje ste mi danas stavili na svoj? Pa nadam se. Kao što vidite i dalje u gradskom parku, a sada su s nama predstavnici učenika i učenica 4. C razreda. S nama su Nikola, Mara i Rajko. Nikola, reci mi što je ono baš posebno što je, što čini vaš stol možda među najboljim? Pecivo i sladoled. A reci mi što se ono najbolje što se nalazi na vašem stolu, što privlači kupce? Kruhovi. A ima li raznih vrsta kolača? Ima i to puno. Je li to privlači kupce? Da. Jesi li možda pomogao u izradi kolača mami? Da. Mare, što držiš sada u rukama? Držim stari neretvanski jelovnik. A zašto je taj stari neretvanski jelovnik posebno? Zato što se u njemu nalazi 10 neretvanskih starih jelovnika. A je li to privlači kupce? Da. Misliš li da će se danas vaš stol, baš zbog tih neretvanskih jelovnika i možda još nekih proizvoda koje se nalaze na vašem stolu, biti, vaš stol biti među najboljim? Mislim da hoće. Hvala. Dok Eko Patrola uredno prikuplja otpad na gradskom trgu,
mi vas ovdje pozdravljamo s nekoliko riječi. Želimo zahvaliti svim našim mamama i bakama koje su učinile ovaj dan puno ljepšim, pripravivši puno proizvoda. Također želimo naglasiti da novac ovogodišnjih dana kruha odlazi u humanitarne svrhe, te je stoga bilo vrlo važno prodati što više proizvoda kako bismo obogatili fond humanitarnih svrha. A ono što je ostalo na našim stolovima odlazi u dom za starije i nemoćne. Za kraj naglašavamo da trebamo cijeniti sve ono što imamo, jer svi proizvodi koji su danas bili na našim stolovima potječu iz naše zlatne i prekrasne doline. Hvala i vidimo se dogodine.